Bog hvala da je tako. Lijepo je da je sport na ulicama i u centru našeg grada. U ovom trenutku se održava i Banja Luka kup u gradskom olimpijskom bazenu s jedne strane. Nedavno su imali prije 7 dana veliki bokserski spektakl. Danas su ovdje maraton trkači iz 25 zemalja. Znate, 25 zemalja došli su ovdje u Banja Luku. To je ono što je dragocjeno za nas. Važno je, evo, ima jedna drevna grčka poslovica koja kaže: ako hoćeš da budeš zdrav, trči, ako hoćeš da budeš snažan, trči, ako hoćeš da budeš pametan, trči, ako hoćeš da budeš lijep, trči. U suštini to je jedna drevna vještina, disciplina, da čovjek sebe okrepi i osnaži u zdravom tijelu, zdrav duh. I evo, svi danas koji se takmiče, mnogo i Banja Lučana ovdje to znaju. Meni je drago, evo, čujete upravo sada i nabraju iz Engleske i svi iz zemalja Rumunije i tako dalje. To je dragocjeno. Ja čestitam svima koji se prijavili da istrče 42 km najljepšim ulicama ovog svijeta, to su ulice kroz naš grad. Svima želim sreću, puno uspjeha, da se iz godine u godinu vraćaju ovdje u Banja Luku i da uvijek ulice budu pune, i oni koji navijaju i oni koji trče. Neka je srećan drugi banjalučki polumaraton sa jednom poslovicom: da budeš heroj. Svi koji trče, koji se bore, koji nikada ne odustaju, su heroji ovog grada i heroji današnjeg svijeta i vremena. Hvala.